Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u novi video. Danas pravimo kuglice od suvih smokava. Koliko vas zanima ovaj recept, ostanite sa mnom. Za ovaj kolač će vam biti potrebno 200 g grožđica, 300 g suvih smokava, 200 g badema. U jednu činiju dodajte mljevene bademe, dodajte 200 g šećera u prahu, dodajte 300 g mljevenih smokava i na kraju još dodajte mljevene grožđice. Sve to fino izmiješajte. Smjesu ćete morati miješati rukom, nećete moći kašikom. Kada ste dobili kompaktnu smjesu, kao što vidite ovdje na videu, od nje pravite kuglice. Kuglice možete praviti veće ili manje, po vašem izboru možete vaditi sa kašičicom da bi vam svaka kuglica bila jednaka ili prosto odokativno po vašoj želji. Na kraju, kada ste napravili ove kuglice, uvaljajte ih u 200 g mljevenih oraha. Možete naravno po vašem izboru praviti i polovinu smjese u zavisnosti od toga za kakvu prigodu pravite ove kuglice. Ovdje možete da vidite količinu kuglica koja ispadne od polovine smjese. Nadam se da vam se recept svidio, isprobajte ga, a mi se čujemo u narednom videu. Ćao!